Na kraju jednog važnog posla, zadatka kojeg smo izvršili, na kraju školovanja, studija, dobivamo uvjerenje o obavljenom zadatku. To uvjerenje nam služi da možemo krenuti dalje u život. To uvjerenje nam govori da smo sposobni preuzeti dalje određene odgovornosti. Na nedjelju cvjetnicu u drugom čitanju iz poslanice Filipljanima poglavlje 2 od 6. do 11. retka se također govori o Kristovu djelu. Govori se o Kristu koji se nije kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego je dopustio da se na njemu izvrši volja očeva. Sve što je činio, sve što je radio, zapečatio je svojom krvlju, prolio je svoju krv za one koje voli, za ljude. I tako je njegov život postao vjerodostojan. Vjerujem da mu mnogi ne bi vjerovali, ali budući da je dao svoj život, i to teško ide, ali ipak pobjeđuje. I zato poslanica Filipljanima kaže: Krist Isus, trajni lik Božji, nije se kao plijena držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe oplijeni, uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličjem čovjeku nalik, ponizi sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Zato Bog njega preuzvisi i darova mu ime nad svakim imenom, da se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati: Isus Krist jest Gospodin, na slavu Boga Oca. Krist današnjom nedjeljom cvjetnicom ulazi u svoju slavu. Slavu muke, smrti i pobjede uskrsnuća.